I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ćemo raditi typing test. To je znači test koliko brzo pišete, pa krenemo. Č. Dobar sam. Ne mogu više stići u 2 sekunde, ali wrong words znači 32 riječi sam točno napisao. Jedno sam falio da imam mogli bolje. Zasukat rukave. Idem, čekaj, 32. Ok. Poslan grad. Ne. Ok. Jao, opet isto 32 riječi, ali za sada bolji jer nisam promašio. Umorio sam se pisajući niti jednu riječ, pa idemo ponovno. Okay. Daj se sad. Duplo sam gori. Odigrat ćemo još 3 runde. 3. Tužan. Otok. Oblik. I ok. 31.
Već sam promašio ovo ništa u minuti. Ne. I črno. I ovo je 28, znači ne mogu više ovako dobro. Tako da mislim da ću ovdje trebati završiti epizodu u kojoj se nadam da ste uživali. I ako ste uživali, ostavite like, komentar i subscribe. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!